Vama je poznato, ne znam koliko su građani informirani, ali obaveza ovih ustanova kao što je Dom zdravlja jeste da osigura mogućnost liječenja građanima i u drugoj smjeni do 19 časova. To je nešto što proizilazi iz pravilnika koji reguliše ovu oblast i mi smo ukazivali na nedostatak ovoga u Lukavcu već duže vrijeme. Posebno ako imamo u vidu da se građani okolnih općina već koriste tim pravom. I u tom smislu smo novoj upravi kao jedno od prvih očekivanja stavili i organizaciju liječenja pacijenata u drugoj smjeni. Evo, nakon što smo jučer dobili dva doktora u hitnoj pomoći, dakle i to je veliki korak za popravku usluga medicinskim građanima. Evo, danas počinje da rade ambulante u drugoj smjeni. Mislim da je suvišno obrazlagati, ćemo time omogućiti smanjenje gužvi i vremena čekanja pacijenata na medicinsku njegu. Zatim omogućujemo pacijentima koji su u radno pravnom statusu ili iz bilo kojih drugih razloga ne mogu doći, da dođu u popodnevnim satima, počevo od ovih relih vremena, koja također mogu ograničiti mogućnost kretanja pacijenata. Ono što ako mogu da iskoristim priliku da kažem da evo već razgovaramo sa upravom Doma zdravlja, da idemo u nabavku novog saniteta i klimatizaciju čekaonica, vjerojatno ćemo u startu sad u početku nekoliko ključnih čekaonica koje su najviše izložene insolaciji i u kojima boravi najveći broj pacijenata klimatizirati. Kroz vrijeme ćemo, nadam se, i ostale segmente obuhvatiti ovom inicijativom. Dakle, radimo već i na još nekim idejama, možda da ne potrošimo ovo vrijeme, ali evo, mislim da će građani podijeliti moje mišljenje da je mogućnost da dođete doktoru sa knjižicom u popodnevnim satima vrlo značajna i evo, mogu vam kazati da su reakcije građana do sada ovo baš što imam prema meni izuzetne i hvala na razumijevanje, hvala konačno upravi svima koji su doprinijeli da imamo ovakav događaj danas.